Prema povjerenstvu za dodjelu nobelove nagrade Grden i Jamanaka napravili su revoluciju u znanosti. John Grden, genetskim inženjeringom počeo se baviti još prije 50 godina. 1962 došao je do informacija o genima proučavajući crijeva žabe. Iz tih genetskih informacija koje je stavio u žablje jaje uspio je napraviti novu žabu na isti način nastala je i klonirana ovca Dolly. Bila je to velika borba za Gardona dokazati koncept. I mislim da je to uspio ovim otkrićem, koje je bilo lako u smislu da je zahtijevalo limitirani set gena kako bi se to uistinu napravilo u nedinutoj stanici. Iz Jamanakinog iskustva mislim da su oba ova otkrića vrsta šoka u svijetu koji su opovrgnuli dogmu. Japanac Jamanaka dodao je četiri gena kožnim stanicama, koje je pretvorio u matične stanice, a one se nadalje mogu specijalizirati. Sada su dokazali da se iz stanice odraslog čovjeka mogu dobiti matične, a samim time pretvoriti i u bilo koju drugu stanicu u tijelu. U ovoj tehnologiji značajno je da možemo ne samo izbjeći etičku kontroverzu upotrebe embrija, nego i pacijent koji dobiva transplantaciju može izbjeći odbacivanje organa, jer će se tretman uraditi koristeći pacijentove vlastite stanice, a ne tuđe. Japanski znanstvenik svoju je karijeru započeo kao kirurg, no priznao je da je njegov životni cilj bio omogućiti da ovakva tehnologija napokon stigne u klinike do pacijenata. Praktični rezultat može biti da se kožne stanice uzme od bolesnih ljudi, ne bi li se doznalo više o njihovoj bolesti koje bi razvile nove terapije. Kako metoda koju smo razvili ne zahtjeva embrije, to tehnički može omogućiti bilo kome s malo znanja kemije da čak i ljudsko biće napravi iz kožnih stanica. Zato vjerujem da se trebaju utvrditi striktna pravila što se tiče upotrebe ove tehnologije. Otkrićima Grdana i Jamanake moglo bi se ojačati srce pacijenata koji su pretrpjeli srčani udar i spriječiti napredak Alzheimerove bolesti. Britanski i japanski znanstvenici svijetu ostavljaju nova saznanja o matičnim stanicama, a zajedno dijele nagradu od nešto više od 925 tisuća eura. Marin Veršić, Al Jazeera.